Redakcija portala se ograđuje od stavova i mišljenja iznesenih u tekstu i komentarima. Svi stavovi i mišljenja komentatora odražavaju stavove i mišljenja isključivo onih koji ih postavljaju. Komentari u kojima se na bilo kojoj osnovi vrijeđa ili narušava integritet i ličnost pojedinca ili grupe ljudi bit će sankcionisani, kao i autori tih komentara. Ljekovitost bijelog luka. Bijeli luk ima snažno dezinfekcijsko, antibakterijsko i fungicidno djelovanje koje se lako može uporediti s najboljim antibioticima, ali šta se dogodi ako ga pojedete na prazan želudac? Naučnici su potvrdili da konzumiranje bijelog luka na prazan želudac povećava njegovu učinkovitost u smislu prirodnog antibiotika, jer su bakterije otkrivene i ne mogu se odbraniti od strašnog bijelog luka. Bijeli luk sadrži oko 400 aktivnih sastojaka. Bogat je vitaminima i mineralima kao što su adenozin, alicin, aminokiseline, biljna vlakna, biljne masti, vitamin A, vitamin B1 i B2, vitamin C, željezo, enzimi, eterična ulja, jod, kalij, kalcij, selen, sumpor i fosfor. Redovnom upotrebom bijeli luk potiče prokrvljenost i olakšava protok krvi, snižava povišeni krvni pritisak i masnoće u krvi, kao i bolesti srca. Svemu, odličan je antioksidant. U historiji medicine antibakterijska i antivirusna svojstva bijelog luka itekako su poznata. Bijeli luk i njegovi sastojci podvrgnuti su brojnim istraživanjima koja su masovno dokazala njihovo djelovanje na infekcije uzrokovane bakterijama i virusima. Istraživanja potvrđuju i da bijeli luk ima značajna antikancerogena svojstva. Redovito konzumiranje većih količina bijelog luka smanjuje rizik od pojave mnogih vrsta raka, osobito raka rektuma i bubrega. Ovo je tek nekoliko konkretnih slučajeva u kojima vam bijeli luk može biti od velike pomoći. Imate li na tijelu bradavicu ili sličnu izraslinu, stavite na to mjesto prerezani komadić bijelog luka i zatvorite to mjesto flasterom. Ostavite preko noći i ponavljajte nekoliko dana dok bradavica posve ne otpadne. Boli li vas uho? Prokuhajte dva češnja bijelog luka pa nekoliko kapi nakapajte u uho. Kod reumatskih bolova natrljajte prerezani režan bijelog luka na bolno mjesto, bol će popustiti. Patite li od nesanice? Navečer jedite salatu sa bijelim lukom. Boli li vas mišići? Jedite bijeli luk jer on opušta mišiće. Kako konzumirati bijeli luk bez neugodnih mirisa? Ipak zbog problema s neugodnim mirisom koji ostaje uslijed konzumiranja svježeg bijelog luka, većina ljudi ga skoro nikada ne koristi sirovog. Bijeli luk najzdraviji je u sirovom obliku i to tako da se prije upotrebe na nekoliko minuta zgnječi ili isjecka, te odstoji na zraku da bi se stvorili odgovarajući hemijski elementi, prije svega alicin. Ovako pripremljen bijeli luk je najzdraviji, ali stvara najviše neugodnog mirisa. Ipak, pronašli smo i isprobali jedno dobro rješenje koje će vam omogućiti korištenje bijelog luka u sirovom obliku bez imalo neugodnog mirisa. Potrebno je naći domaći sitniji bijeli luk. Naglašavamo domaći jer smo preplavljeni velikim i sumnjivim bijelim lukom uvezenim iz Kine. Ugrubo rukama ugulite cijelu lukovicu na češnjeve ili režnjeve.
izdvojite 2 do 3 sitna režnja i stavite ih u malo vode da odstoje 10 minuta. Nakon toga izvadite ih iz vode i jednostavno prstima ogulite kožicu koja će se lako skinuti s mokrog i natopljenog režnja. Nemojte koristiti nož jer je bitno da ne oštetite niti zaražite režanj. On mora ostati cijeli i nataknut, što je ključ za korištenje bijelog luka bez mirisa. Kada ste ogulili režnjeve, popijte ih s čašom vodom, cijele, baš kao što pijete tablete. Uradite to na prazan stomak, najbolje barem 45 minuta prije jela. I to je sve. Ovako korišten bijeli luk neće proizvesti nikakav miris. Rastvorit će se u vašem organizmu i donijet će vam najveći dio korisnog svojstva. Isprobano je. Važno je da bijeli luk ne bude niti malo zarezan ili oštećen prilikom pripreme i guljenja. Također je važno da izaberete isključivo mali lukovice i režnjeve kako vam ne bi zapijeli u grlu prilikom gutanja. Režnjevi ne bi trebali biti veći od tableta ili kapsula. Naš domaći bijeli luk skoro uvijek je malih dimenzija. Dovoljno je uzimati 1 do 2 mala režnja svaki dan, a vrijeme upotrebe prilagodite svom načinu života. Napomena. Luk i bijeli luk se ne preporučuju osobama koje se aktivno bave duhovnim tehnikama, jogom, meditacijom, te koje prakticiraju celibat, jer se prema ajurvedi smatra hranom u nižem modusu strasti i tami. Takva hrana, bez obzira na ljekovitost, previše podražava centralni moždani sistem, uznemirava, ukorjenjuje svjesnost u tjelesnost i seksualno stimuliše. Znate li kako je Bluetooth dobio ime?